U vrlo neizvjesnoj utakmici u kojoj su vodili u prva dva seta, a na kraju se o pobjedniku odlučivalo u tie-breaku, odbojkaši Osječke Murse ipak su smogli snage i pobijedili Mladost na gostujućem terenu u Zagrebu. Utakmica koja će im dugo ostati u sjećanju. Očekivali smo takvu tešku utakmicu, iako je krenulo dosta lagano za nas. Nakon vodstva 2-0 u setovima došlo je do malog opuštanja u našim redovima, što je ekipa Mladosti svakako iskoristila. Ali evo na kraju ipak u petom setu naše iskustvo i ta mirnoća je presudila, gdje je Mladost napravila te neke ključne greške i na kraju je peti set došao u našu korist. Mislim svakako zasluženo da smo osvojili. Sada fokus u potpunosti okreću ka prvenstvu Hrvatske. Okrećemo se novim izazovima, pred nama je to još dva kola regularnog dijela. Želimo zadržati tu poziciju broj 1 kako bismo imali prednost domaćeg terena u tim ključnim utakmicama. Na dobrom smo putu, nadam se da ćemo eto napokon osvojiti to toliko željkano prvenstvo i razveseliti građane grada Osijeka. Čelnog čovjeka grada razveselili su i osvajanjem kupa, pa ih je odlučio pozvati u gradsku upravu kako bi im čestitao i prigodno ih darivao. Istaknuo je tom prigodom kako ovaj klub pokazuje i dokazuje da se isplati vjerovati u osječke sportaše i ulagati u njih. Mi ulažemo velika sredstva u sport, pa tako i podržavamo i naš muški odbojkaški klub. Ove godine nekih oko 150 tisuća evra je grad Osijek dao muškom odbojkaškom klubu u nadi da će i u budućnosti se nastaviti s takvim rezultatima. Evo, sada iz razgovora saznam da imamo priliku biti i prvaci Hrvatske, što se iskreno nadam da će se dogoditi, što bi bila dupla kruna u gradu Osijeku muškom odbojkaškom klubu. Ovo je treći kup osječkih odbojkaša nakon 2011. i 2021. godine, a predsjednik Kraljević ističe kao posebnu težinu osvajanje na gostujućem terenu. Ovo prvi puta da smo tako nešto, ja bih rekao, i uspjeh koji inače u Zagrebu nismo mogli dosegnuti. Ovo je bilo u srijedu stvarno izuzetan, kvalitetan i dobro određen posao. Isto tako, ne možemo obećati, ali ćemo se potruditi da donesemo dvostruku krunu. Jel na slijedi sad još nastavak prvenstva Hrvatske, gdje imamo dobre šanse da se borimo i za prvaka Hrvatske, tako da ćemo pokušati napraviti taj iskorak. Osijek često ima prilike hvaliti uspjesima svojih sportaša, jednako kao što ti sportaši imaju jaku podršku publike, kako je bilo i na ovoj utakmici. Mi smo ponosni na sve naše sportske klubove, bili oni individualni, bili kolektivi. Moramo naglasiti da je Mursi ovo treći kup Hrvatske. Ove godine su jedini osvojili i opet ponavljam imaju priliku sa prvog mjesta ići u play-off, što se nadamo da će dogoditi i osvojiti prvenstvo Hrvatske, što bi bio stvarno jedan fenomenalan uspjeh za grad, za sport u gradu i za odbojku u gradu. I odličan uvod u 2024. kada će Osijek i Osječko-baranjska županija biti prijestolnice Europske regije sporta.